Bismillahirrahmanirrahim, braće i sestre, assalamu alaikum. Namaz je bio i ostao najvažniji poslije keleme i šehadeta, najvažniji islamski šart, to jest islamski temelj. Zato o tom šartu, o tom temelju, o namazu moramo sve znati. Danas ćemo govoriti o tome kako klanjamo kada nismo kod kuće, odnosno kada smo musafiri i saznaćemo ćemo ili obnoviti znanje o tome ko se smatra musafirom i kako uh, musafir klanja, kako on obavlja namaz. Da li se taj namaz razlikuje od namaza koji obavljamo kod kuće? <clears throat> musafirom to jest putnikom smatra se musliman koji iz svog mjesta stanovanja ode u drugo mjesto u posjetu i to putovanje traje 18 sati pješačkog hoda to je otprilike 80 km. Dakle, kada zanijetite da iz svog mjesta stanovanja odete u mjesto, bez obzira na prevozno sredstvo koje koristite, može to biti avion, može biti automobil, brod, bilo šta, ako pređete 80 km i zanijetite, da ćete tamo ostati manje od 15 dana, 15 dana ili manje od 15 dana, u tom slučaju vi skraćujete uh, svoje farz namaze. To je jedna olakšica koju nam daje islamsko pravo, islamski šerijat, uh, s obzirom da smo na putu i da imamo nekih poteškoća, pretpostavka je, a, uglavnom, potrebno je, a, mora se skraćivati fars. Sunneti ostaju, mogu da se klanjaju, inače ne treba ih klanjati, nismo ih obavezni klanjat, ali ako neko želi da ih obavi, onda će ih obaviti bez skraćivanja. E kako se to skraćivanje obavlja? Sad da vidimo to ovako malo preciznije. <takle> dakle, četvrorekjatni farzi su u podne, u ikindiji i u jaci. Kad smo mu safiri, skratit ćemo podnevski farz, ikindijski farz i jacijski farz sa četiri na dva sunnete ne klanjamo, ako i klanjamo, dobro i jest, ali u tom slučaju sunnete ne skraćujemo. Olakšica također koja se daje musafiru putniku je da dok je na putu može da koristi mestve i mes potiranje po mestvama traje 3 dana i tri noć, to jest 72 sata. Dakle, ako ste zanijetili da odete, na primjer, iz Bosne, recimo u Tursku, na primjer, i tamo želite ostati kraće od 15 dana, vi ćete ovako obavljati svoj, svoje namaze. Ako odlučite da ostanete u Turskoj ili u bilo kojem mjestu koje je od vašeg mjesta udaljeno 80 i više kilometara, u tom slučaju nećete skraćivati. Dakle, preko 15 dana nema skraćivanja. Ne, ne daje se ova olakšica. Ako u mjestu u koje ste došli kao musafir, kao putnik, klanjate u džematu, u tom slučaju ćete slijediti mjesnog imama do kraja. Dakle, tu vi nećete prekidati svoj namaz, nego idete sa džematom do predavanja salama. Sunnete u tom slučaju možete propustiti, a, a i ne morate, možete i klanjati ako želite, bez skračivanja. Može se desiti, ako imate lijep glas, lijepo učite Kur'an, da će vam neko kao Musafiru ponuditi da predvodite namaz. Vi ćete u tom slučaju pokušati izvjeć da to radite, ali ako ste baš primorani, ako imate baš tako lijep glas, u tom slučaju ćete prihvatiti, ali ćete upozoriti džemat da ćete vi klanjati kao musafir dva rekiata, a da oni poslije ta dva rekiata u džematu onda ustaju i nadoklanjavaju ona druga dva rekiata koja nisu obavili za vama. <tak> Također, ovdje je lijepo i zgodno spomenuti da smo dužni da vodimo računa da na vrijeme obavimo svaki namaz i da putovanje nije opravdanje da se ne klanja. Dakle, ako se vozite u prevoznom sredstvu, u vozu, u autobusu, u brodu pa i u avionu, vi ćete na vrijeme obaviti svoj namaz tako što ćete skratiti, onako kako smo to objasnili, sjedeći Možete stojeći. Kako, kako vam je moguće to obaviti. Samo, samo namaz treba na vas treba na vrijeme obaviti. Nadam se da smo sve pokrili. Što tiče namaza putnika. Još jedino bih želio da se osvrnem na, na vaše komentare kojih je zaista bilo puno. Prošli put želim da se zahvalim svima koji gledaju i koji komentarišu, znači da oni koji komentarišu da to zaista uh, gledaju uh, i spašnjom. Međutim, <hlaski> uh, one koji, oni koji su sa lijepim, iskrenim željama uh, komentirali, ja im se zahvaljujem, molim Allah Žešanu, da ih nagradi i da im uh, od ovog bude uh, korist. A oni oni naši pratitelji koji imaju primjedbe i oni su naravno dobro došli. Svi smo mi muslimani i svi imamo s vremena na vrijeme neke druge ideje koje prihvatamo od nekog drugog, jer mislimo da neko drugi bolje to zna od nas, da neka druga ulema bolje zna nešto od naše uleme. Moram im reći da prestanu da nas ubjeđuju da je njihov način razumijevanja uh, islama ili razumijevanja islamskog prava uh, ispravniji, uh, nije. Mi slijedimo uh, jednog od četiri glavna uh, mučtehid imama, imama Ebu Hanifu, koji je prvi i koji je naj stariji i najveći imam i azam, e, mi smo počastovani da imamo takvog mučtehid imama koji je e, jedan od onih koji su uspostavili islamsku jurisprudenciju, islamski, islamsko pravo, šarijatsko pravo, mi njega slijedimo stotinama godina onako kako nas je on poučio na osnovu e, na osnovu evidencije koju, do koje je on došao a sigurno je bio u boljoj poziciji da, do, do, da ima uh, evidenciju i sve dokaze za ono za što je odredio uh, za, za, za ono što je normirao jer je rođen 80. godine po hičti dakle kako možemo sumnjati da je pogriješio neko ko je rođen u 80. godini po hijdžri, neko ko je bio tako na, na izvoru evidencije uh, kako možemo sumnjati u ono što je on odredio sa takvim uh, svojim kvalifikacijama i okrenuti se od toga i slijediti nešto, nešto drugo. Uh, prema tome sve ove hadise koje naši pratitelji spominju i meni spočitavaju kao ne znaš ti... Hadis, ne znaš ti ovo, treba da se doškoluješ i ovo i ono. Ovaj, svi smo mi učenici, međutim, kada se radi o namazu, sigurno je ima Mebu Hanife znao više hadisa i od mene i od tebe i sve ih je proučio i sve ih je proanalizirao i sve ih je, sve ih je komparirao da bi na kraju došao do norme da kaže ovako se Prema tome, uh, ako ponavljate nešto sto puta, a mi to ne prihvatamo, nemojte se truditi da ćete uspjeti da nas ubijedite u ono što ponovite sto puta da je to tako. Ne, mi pri, ostajemo pri našoj tradiciji, mi ostajemo pri našem imamu, Ebu Hanifi, i molim Allaha da i vama pomogne da shvatite da je ovo ispravan put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.